Mnogobrojna publika u Sarajevu imala je priliku da pogleda više od sat vremena programa koji je koncipiran od duhovnih, ali i svjetovnih komada, jer se Božić upravo tako proslavlja u srpskoj tradiciji, u hramovima, a onda i kućama, rekao je Dejan Garić, potpredsjednik Upravnog odbora Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta. Treći božićni koncert Prosvjete, ali znamo da u Sarajevu i Bosni i Hercegovini slične manifestacije za ostale vjerske praznike već imaju nešto dužu kronologiju, tako da se mi samo uklapamo u tu tradiciju, pokušavamo pronaći svoje mjesto i mislim da smo uspjeli to uraditi. To nam govori i činjenica da su ulaznice nestale već prije samog početka koncerta i kako se budu nizale godine i kako budemo počinjali tu tradiciju, ja neću kažem da smo već postali tradicionalni, malo je preambiciozno za treći put reći, ali kada budemo imali za sebe 10-20 koncerata, tada će sigurno ljudi već steći i naviku i ovo će biti jedna mnogo, mnogo ljepša priča. U programu su učestvovali i mladi neafirmisani umjetnici, jer zadatak Prosvjete jeste pronalaziti nove talente koji će u budućnosti graditi kulturu i biti sudionici napretka. Bilo je fenomenalno, iskreno ja sam uživala, treme nije bilo ni jednog jedinog trenutka. Dugo smo spremali repertoar, malo možda razmišljanja upravo o toj premijeri o kojoj govorite, jer premijerno izvođenje definitivno u Sarajevu na našim prostorima i da naše moderne kompozicije klasične muzike, upravo na stihove Desanske Maksimović, ali u svakom slučaju bilo je fenomenalno, ja sam zaista uživala. Udruženje umjetnika Velarte koje večeras nastupalo je već druge godine pozvan da surađuje sa Prosvjetom. Tako da meni zaista čast i zadovoljstvo. Mislim da je sjajna stvar što je bio raznolik umjetnički program, to je važno, što je puna sala bila, što mislim da su, evo, to se vidi i po ovoj ovdje atmosferi, da je bilo zaista ugodno i prijatno. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta obilježilo je i 110 godina od osnivanja. Kroz ovo društvo prošlo je na stotine umjetnika. Njegovi članovi bili su i Jovan Dučić, Aleksa Šantić, Petar Kočić, ali i mnogi drugi. Oh,